Bog svima, dobrodošli na moj kanal, ja sam Gordan i u ovom videu ću vam dati 5 korisnih savjeta kako pokrenuti YouTube kanal u 2020. Kao što možete vidjeti po naslovu, ovo je za mene eksperiment i ne znam još kako će proći, a ostanite skupa sa mnom i pogledajte kojih 5 savjeta imam za vas, što se trebate učiniti prije nego što uopće snimite prvi video. Prije nego što krenemo sa savjetima, samo vam želim reći da će ovo biti kanal na kojem ću dijeliti savjete o društvenim mrežama, o kreiranju sadržaja, kako uspjeti na YouTube-u, a sada možemo krenuti na... Prva stvar je motivacija. Krenite raditi ovo zato što volite snimati videe, zato što volite pričati priče, zato što volite pomagati drugima, zato što volite davati savjete, uživate u tome da uzmete kameru ili samo mobitel. Nemojte kretati ovo ako mislite da ćete sada od toga sutra postati super poznati sa puno novaca i živjeti wow život kakav gledate kod možda nekih youtubera koje pratite. Nemojte misliti da će uspjeh doći preko noći. Dugoročno će nam ovo možda biti hobi, neki idu u ribičiju, neki idu u šetnju s psom, neki idu na kavu. Nađite nešto što znate da vas veseli i da će vas uvijek motivirati. Radiš to iz zabave, ne očekuješ ništa za uzvrat. Ja svoje slobodno vrijeme volim ispunjavati s time da snimam video. Uz disclaimer da sam ja već prije imao YouTube kanal i ovaj YouTube kanal postoji i ovih nekoliko subscribera će to znati. Međutim, sad sam se odlučio za neki drugi način i to je ono što bismo svi trebali napraviti ako se s ovim želimo dugoročno baviti. Uspjeh dolazi sporo. Ali tu govorimo o uspjehu sa strategijom. Gdje si krenuo, koji je idući korak i gdje želiš da na kraju kanal ide. To ne znamo jer, kao što sam rekao, i za mene je ovo eksperiment. Treba napraviti istraživanje i naći svoju nišu. U Hrvatskoj već postoje neki youtuberi i oni više manje su lifestyle youtuberi koji su popularni čisto zbog toga što imaju puno followera možda na nekoj drugoj mreži pa su to samo prelili na YouTube. Znači ne postoje youtuberi koji su pokrili ovu temu koju ja pokrivam sada u ovom videu na način na koji ću ja pokrivati kroz više videa. Isto tako kada sam tražio pomoć jednog alata koji se zove TubeBuddy koji ću vam ostaviti dolje link na njega u opisu da vidim da li se uopće pojmovi i da li se uopće stvari o kojima bi ja volio... Da li se uopće pojmovi i da li se uopće stvari o kojima bi ja volio raditi videe traže na YouTube. Također ako želite mogu napraviti video o tome kako koristiti TubeBuddy, ostavite mi komentari i pokušat ću napraviti i taj video. Isto tako, na taj način istražujete i ključne riječi. Pišete u YouTube tražilicu nešto o čemu bi htjeli snimiti video i vidite da li se taj pojam uopće pretražuje i kolika je konkurencija kada neko traži taj pojam. Morate davati ljudima koji vas gledaju vrijednost. Recimo kada gledate nekog od hrvatskih popularnih youtubera, on vam daje vrijednost na način da vas zabavi. Znači gledate njegov video, smiješno vam je, zabavno, interesantno. Motivacija i moja ideja iza toga šta ću snimati je da vam dajem neku vrijednost u obliku savjeta. Pretpostavljam da postoji jako puno ljudi koji bi htjeli pokušati baviti se YouTube-om i ja sam tu da vam dajem savjete. To se također nadovezuje na prethodnu točku jer trebate biti odgovor na pitanja koja ljudi traže. YouTube je kao i Google. Da li rješavate neke probleme? Da li postoje u Hrvatskoj ljudi koji žele postati youtuberi, koje zanima kako uopće YouTube funkcionira? Isto tako treba izabrati na kojem jeziku imati kanal. Ja sam se recimo odlučio imati kanal na hrvatskom. Također ću napraviti video o tome zašto sam se odlučio. Postoji niz razloga i niz kriterija koje morate uzeti u obzir. Dakle, ili morate dati neku vrijednost u obliku informacija, ili morate zabaviti ljude, ili morate dati podršku. I sigurno ste već i pogledali neke videe na engleskom, ali niste nikada vidjeli kakvo je iskustvo nekoga ko to pokušava raditi u Hrvatskoj. Ja ću vam dati sve informacije. Voliš raditi frizure, želiš imati o tome kanal. Voliš raditi nokte, želiš imati o tome kanal. Živiš zdravo i želiš imati kanal o zdravom životu. Međutim, jesi li autoritet na tom području? Da li su informacije koje ti daješ vrijedne ili nisu? Moraš naći nešto što te čini autoritetom. Na početku je naravno teže jer nemaš nekakvu bazu, nemaš subscribere, nemaš followere, nemaš preglede, ne znaš kako, ne znaš što. Nema veze, polako. Tek smo na koraku 0, tek stvaramo ideju o tome što želimo raditi na našem YouTube kanalu. I samo dok gledate moju izbezumljenu facu sada na par sekundi, želim vam reći da je prvi korak da to podijelite sa svojim pratiteljima na društvenim mrežama. Osim društvenih mreža, autoritet možete dobiti na način da pokažete što radite i kako radite. Recimo, ako ste ilustrator,
U svoje video uključite ilustracije. Sad se možemo vratiti nazad na video. Ja recimo za sebe smatram da sam autoritet na području kreiranja sadržaja i društvenih mreža jer u stvarnom životu to radim kao posao. Imam iskustva u influencer marketingu, vidio sam kako se stvari odvijaju sa druge strane i šta se to nosi sa sobom. I jednostavno mislim da mogu pomoći ljudima koji žele ovo raditi i da mogu istovremeno dok ja radim eksperiment i pokušavam se ono što sam naučio primijeniti na sebe. Znaš da će tvoj stav i kvaliteta toga što radiš privući ljude da pogledaju ono što si im priredio ili priredila. Ne znam kako da to radim, morat ću naučiti bolje do drugog videa kako se mučiti sa muškim i ženskim rodovima u jeziku. I na kraju, početi YouTube ne znači uzeti kameru i ići snimiti video. Postoji još niz stvari koje treba napraviti prije toga. Treba postaviti kanal, dodati tagove za sami kanal, vidjeti koji su ti ciljevi, osmisliti vizualni identitet, no malo proučiti kako YouTube Studio koji je bitan dio YouTube-a za ljude koji kreiraju sadržaj koncipiran, šta se tamo možeš pronaći i kako možeš pratiti. Želim snimiti poseban video za to. Nego sigurno ću napraviti tutorial za to, ali ako želite baš da to bude jako brzo, ostavite mi komentare. I to je to ljudi, to je mojih 5 savjeta kako uopće krenuti u YouTube u 2020. Nađi neku motivaciju, napravi istraživanje, budi siguran da možeš dati neku vrijednost, vidi da li si autoritet na tom području i onda prilagodi i postavi apsolutno sve prije nego što uzmeš kameru u ruke i počneš snimati. Ovo je jedan set vještina, planiranje, organiziranje, strategija, a onda snimanje, montiranje, neke druge teme. Sve te teme ću pokriti na svom kanalu, ali jednu po jednu. Budite mi dobri, subscribeajte se na moj kanal, budite tu jer video izlazi svake srijede. Još uvijek se pazite, još uvijek perite ruke, a i za uvijek perite ruke jer to smo trebali svi raditi odavno, pa možda ovog ne bi ni bilo. I budite sa mnom na ovom eksperimentu. Pusa svima. Ćao. Jer ne znam, malo channel, malo kanal. Bog svima. Bog svima. It's me, Mario!